Kako istinske vrijednosti vratiti mladima i okrenuti njihova srca prema plemenitosti i dobroti? Bila su središnja pitanja skupa mladih reformacijske baštine Srcokret koji se održava u Zagrebu. Marina Fiogabud. Evanđelska pentakosna crkva u suradnji s drugim crkvama reformacijske baštine u Zagrebu je okupila oko 1000 mladih iz evropskih zemalja i SAD-a na kršćanskoj konferenciji za mlade. Potaknuti osjetljivošću razdoblja u kojem se mladi nalaze u prelazak na životno doba, htjeli smo ih inspirirati i potaknuti na život prema pozitivnim kršćanskim vrijednostima. U današnjem društvu teško biti dobra osoba, ali na ovakvim stvarima dobiš ohrabrenje i ići dalje. Smatram osobno da je jako potrebno mladima da se druže na ovakav način, s obzirom da se oni druže po različitim lokalitetima koji njima jako utječu na njihov identitet. A za sebe osobno smatram da je to jedna jako dobra primjena onoga što kriza nas želi. Neki misle da je to nešto novo, neki misle da je to već ima, to već nešto postoji, to je staro, ali mogu reći da je to neki početak nekako mladi. Glavni govornik susreta je predsjednik Evropskog pentakosnog društva Ingolf Elsel. Organizirano je 28 različitih tematskih radionica. U posljednje podne satovima organizirali su razni punktovi po gradu Zagrebu, to je ispred Avenue Mola, na Kvatriću, na Cvjetnom trgu, gdje će mladi, znači, gdje su mladi izveli razne drame, koncerte i razne svjećanstva kako je Bog promijenio njihov život. Sinoć je na trgu Bana Jelačića održan koncert Antonija Skinnera, koji je svjedočio mladima da se i u glazbenim vodama može živjeti pozitivne vrijednosti. Zamisao je organizatora da se ovakav susret organizira svake dvije godine u drugoj zemlji. Konferencija završava sutra. Prošlog vikenda Zagreb je bio u znaku Srcokreta, mladih kršćana različitih denominacija. Glavni gost susreta bio je Ingolf Elsel, predsjednik Europskog pentekostnog društva. Gospodine Ingol, dobrodošli u međureligijski magazin Duhovni izazovi. I moje prvo pitanje, kako ste doživjeli ovaj susret i kakvi su vaši dojmovi na ovom susretu mladih pentekostalaca u glavnom hrvatskom gradu? Obnašam funkciju starješine europskog pentekostalizma te poznajem mnogo takvih događaja, ali od organizatora sam saznao da ovaj međunarodni kongres mladih predstavlja jedinstveni povijesni doživljaj već dugi niz godina. Zbog toga se veoma radujem s mladima. Primijetio sam da mladi naraštaj svim srcem sudjeluje u kongresu i vrlo je otvoren prema orijentaciji. Održano je 5 prezentacija. Začuđen sam zbog sve većeg identificiranja koje se odvija. I to me veseli. Gospodine Elsel, kako vidite položaj i utjecaj mladih reformiranih kršćana danas u Europi, imajući u vidu važnost ekumenskog i međureligijskog dijaloga? Mogu ustvrditi da mladi naraštaj u Europi želi steći iskustvo. Iskustvo čovječnosti te želi sudjelovati u oblikovanju onoga što Europa politički i pruža kao uzor. Europa politisch vorlebt und dazu gehört fraglos auch das Verstehen anderer Kulturen. U to se ubraja i bezuvjetno razumijevanje drugih kultura, među kulture ubrajamo i različite vjere, kao na primjer islam s jedne strane i kršćanstvo s druge. Pitanje vrednovanja religija i dalje je prisutno, no postupak upoznavanja načina i razloga zbog kojih drugi razmišljaju na određene načine, ono je što vas održava zainteresiranom i otvorenom osobom. Gospodin Golf, koliko je po vašem mišljenju institucionalno kršćanstvo u krizi i jesu li spremni ovi mladi pred novim izazovima kao što su profit koji je i novac koji su potisnuli religiju i Boga? Smatram da Europa kroči putem kapitalizma koji ima posebnu draž, prvenstveno za njezine nove zemlje članice. Svjedoci smo tomu da on postaje životni cilj kojemu je vjera u Boga posve podređena, te da raste želja za moći, novcem i utjecajem.
und der Drang nach Geld, Macht und Einfluss zunimmt. Auf der anderen Seite hat No, s druge strane, kršćanski su korijeni u Europi pokrenuli proces kristijanizacije. Drugim riječima, u najrijeđim se slučajevima uistinu odlučuje i donosi duboku unutarnju odluku o prihvaćanju kršćanske vjere. To izaziva pomanjkanje smisla u kršćanskim korijenima, pa se kršćani koji su naklonjeni Bibliji ističu svojom stabilnošću i znanju kad je riječ o njihovoj vjeri. Der Bibel zugewandt sind, herausragen ihrer Stabilität und ihrem Wissen in Bezug auf ihren christlichen Glauben. I na kraju, gospodine Engolf, koja je možda vaša ocjena i poruka ovdje mladi naraštajima koji će očito preuzeti sudbinu i ove i ovoga naroda, ali i buduće Europe? Ich habe die jungen Leute erinnert, dass jeder Mensch glücklich. Podsjećao sam mlade ljude da svaki čovjek želi biti sretan, želi biti voljan i sposoban za življenje. Pitanje mira donosi sa sobom praiskonski poriv ljudi koji je oduvijek bio prisutan. Ne želimo se osvrtati na ratove i sukobe, nego se radovati jedinstvu Europe koje se odvija na političkoj razini. Ali ono što sam primijetio da mladi u taj proces ujedinjenja baš i ne vjeruju. Zbog toga neprestano tragaju za Božjom pomoći. Kod mladih sam ljudi ovdje zamijetio da žele čvrste vrijednosti, koje neće sadržavati neku političku propagandu koja je malo aktualna pa više nije, nego nešto na što se mogu osloniti. Iz toga sam ih razloga ohrabrivao da se zauzmu za istinu i ljubav, ljubav prema bližnjemu, izgradnju veza, pravednost prema siromašnima i da se odluče za život, da iziđu iz svojih samačkih života i kažu da obitelji i djeci. Da se obitelji otvore onoj djeci koja nisu imala dobar udomiteljski dom, te općenito mladoj generaciji koja dalje pronosi pravednost i ljubav Božju. Überhaupt der jungen Generation die Liebe Gottes und die Gerechtigkeit weitergeben. Gospodine Ecer, hvala vam što ste bili gost emisije Duhovni izazovi.